što ne znam pr prve borbe, kako, Naravno, kako ti je izgledalo to? Ma, to je prva borba bila u Banovićima ona, i to mi je najbrži meč bio. Ona, mislim da je bio 9 sekundi s dečkom baš iz Banovića, nisam uspio skinuti 200 grama, onda sam otišao, trebao sam tad polu teško boksati. Onda sam ovoj svojoj do 9-1 bokso sam se drama i bio je tu sa mnom pokojni trener Fehmi i on vidi da sam se javno, da se meni kaže onaj, Beljo, čim pustiš desno meče je gotovo. Ono, ali ja konta, on to mene samo tako govori. I onda vidi on kako sam ja prekažao, možemo reći da se u zagrijavanju ono, zlijedio i ne mogu. Ja došao sam u Banoviće preko one karaule i ono, onaj, boksaću i... Imao sam stvarno veliku temperaturu i kad smo ono ušli, ništa, ja nisam suce čuo, ništa i samo kad je ono ja sam to zamlatar ja nemam pojma kako neka doba, je ali ja ne proleti, ono, ovaj, leži dole. I tako je to taj prvi meč bio.